što pratite naše akcije, što moralno, što materijalno. I to naravno naša predsjednica onako uvijek naglašava svuda i u sva vremena. A da vidimo što smo mi danas napravili. Dobro, sa makaronima, maronima, je tako jako lijepo, ja jesam ispi. Idemo druga fotografija, dakle na 3, 4 da vidim sve ruke.